Design Tourism Expo and Store prodajna izložba hrvatskog dizajna koja je ovog tjedna otvorila sva vrata u prostoru Luže. Radi se o više od 30 radova koje su sve više manje ideje hrvatskih dizajnera. Osim produkt dizajna, ovdje ima i nekolicina radova koji spadaju u domenu grafičkog i interaktivnog dizajna. Imamo zapravo i nekoliko vrlo vrijednih koncepata, tako da izložba nije nužno samo komercijalnog tipa, nego zapravo predstavlja i neke inovativne ideje koje se tiču dizajna u turizmu. Izložba je ujedno dio projekta Design Turizam iz 2012. a koji bi se trebao razvijati u smjeru da sve one vrijednosti koje želimo promicati, dakle turizam i domaća proizvodnja, odnosno dizajn, urode idealnim hrvatskim suvenirom, kazala je Borovnjak. Među talentiranim produkt dizajnerima pronašla se Mija Bogović, koja supotpisuje mladi stolarski brand Manufakturist. Ideja je prenijeti nekakve kroz nove proizvode suvremene, prenijeti rituale i neke specifičnosti hrvatske, naše obale, naše kulture. Tako smo napravili u biti dva proizvoda, zrno soli, pinch of salt i VV čašu. Zrno soli je jedna zdjelica koja je napravljena od bračkog kamena, sivca i od kristala. I ona služi u biti kao vlastita mala solana, recimo to tako. Znači prenosi ritual dobivanja soli iz mora. Potopi se pod more, stavi na suncu, ispari voda i ostane sol. Ovom prilikom svoju liniju odjeća Adrian predstavila je hrvatska modna dizajnerica sa inozemnom adresom Ivan Omazić. Ona kolekcija koja je inspirirana hrvatskom etnografskom baštinom u modernoj interpretaciji dizajna. I baš što projekt idejno počeo u Dubrovniku, to je sa konavarskom vezom i tunikom. U prodanoj izložbi između ostalih sudjeluju hrvatske modne marke poput Quadra, Element, Startas, Sherry's and Cherry, Igle, ali i brojna renomirana imena kao što su Numen, Grupa, Filip Gordon Frank, Sanja Roter, Marko Pavlović, Maja Mesić, Ruđer Novak Mikulić, Marija Ružić, Oaze, Ksenija Jurinec. Izložba je otvorena do 24. kolovoza. Povodno 159. rođendana jedne od perjanice hrvatskog slikarstva Cavtačanina Vlaha Bukovca u njegovoj rodnoj kući, a na inicijativu Epidaurus festivala, upriličena je prigodna proslava začinjena sljedećim. Riječju, mišlju, lijepim dijelom, glazbom i doveli smo Brevis ansambl iz Kaliningrada dalekog. Evo, 4 dana putuju, djeca su stvarno uštimana, pripremljena, spremna kao da su spavali sva 4 dana. Nevjerojatan ansambl na zavidnoj razini. Ansambl broji 10 članova. Izvodimo klasičnu, modernu, ali i onu tradicionalnu rusku glazbu. Prilikom putovanja u Cavtat nismo razmišljali o kilometrima, već zadovoljstvu koje nam ova suradnja pričinja. Organizirana je edukativna radionica za djecu od 5 do 11 godina. Vlaho je jako volio djecu i to na njegovim platnima uvijek možemo vidjeti. Naravno, njegova djeca su toliko lijepa da jednostavno bi ih čovjek poljubio na platnu. Njegovi obraščići kao čerošpanje lijepi, crveni i tako. Tako da sam baš zamislila da bude tema Bukovac i djeca. Tom prigodom predavanje na temu Ivanka Jelica, Bukovčeve malene kolegice, slikarstvo u sjeni očeva genija, održala je kustosica Umjetničke galerije Dubrovnik Rozana Vojvoda. Dubrovački simfonijski orkestar u posljednjih nekoliko dana pripremio je gradskoj publici pravu poslasticu. Riječ je o festivalu opernih arija Omaž Tino Patiera, dvodnevnu manifestaciju posvećenu svjetski poznatom opernom pjevaču Cavtačaninu Tinu Patiera. Ulogu dirigenta preuzeo je Dubrovčanima dobro znan indonezijski maestro Norman Vijaya, koji je ponukan uspjehom ranije suradnje na pozornicu Kneževog dvora pozvao makedonskog tenora Georgija Cukovskog i sjevernokorejskog baritona Sanglija. Sa Lijen sam već nekoliko puta surađivao u Njemačkoj, odnosno u Nürnberškoj opernoj kući. On je izvrstan u ulozi Rigoleta, Don Carla, ma svakoj. Sve mu leži. Jako sam zadovoljan. Repertoar je odličan. Odabrali smo ono najbolje od Verdija do Puccinija. Na programu prve večeri pronašle su se tako još operne arije skladatelja Kalmana Giordana, Silea Strausa, Massenata, Leoncavalla i Tiardovića. Odlično iskustvo. Veoma mi se sviđa što imam priliku ovdje pjevati skladbe Verdija, Giordana i Leoncavalla. Pevamo nečuvene tenorske arije, pevam Paljači, Tosku, Wertera, Boheme, tako da zaista mislim da publika to voli i to zna.
izvedbama ulomaka iz opernih klasika počastile su nas i sad već redovite gošće gradske glazbene scene. Ovo je sad zapravo treći koncert, odnosno treći, četvrti koncert ove godine u Dubrovniku, što me iznimno raduje jer ja sam beskreno ponosna na Dubrovnik. Kad god idem van, to mi je onako glavni izvozni proizvod s kojim se hvalim. Moram reći da se uvijek zaista velikog srca odazovem. Znam da me kolege vole, ja volim njih, tu jedna onako fina sinergija, jedne energije između nas. Večera ćemo imati večer opernih arija. Evo ja u stvari jedina izvodim operetne arije, jer ja sam u stvari primarno operetna pjevačica, tako da sam u stvari sretna da evo bit će tu malo s moje strane Kneginje Čardaša, Male Flora Mi, Strausa Adele. Ispred ateljera Pulitika svečano je otkrivena spomen ploča dubrovačkom slikaru Đuru Pulitici. Ovaj čin potaknut je od strane članova družbe Braće Hrvatskog zmaja, od kojih su mnogi i osobno poznavali ovog vrsnog portretistu mediteranskog krajolika. Biću i malo emotivan i reći da sam i uzbuđen i počašćen, što je baš meni kao pročelniku Zmajskog stola Dubrovnik pripala čast otkriti ovu spomen ploču velikome umjetniku, ali i velikome prijatelju, s kojim sam proveo mnoge nezaboravne večeri baš u ovom kultnom prostoru, slušajući njegove uvijek zanimljive priče o životu, o gradu, o Bosanki, o umjetnosti i posebno dogodoština iz njegova druženja sa Dulčićem i Maslom. U istom je prostoru postavljen je popratna izložba umjetnikovih dijela. Nekoliko riječi o samom Pulitici rekla je i rodbinski s njim vezana Maja Nodari. Ono što je zapravo dirljivo i ono zbog čega smo mi tu, to je zapravo ovaj rekonstruirani atelijer umjetnika gdje je svakodnevno uporno poput molitve svoje koračao, dolazio iz svoje zamanjine do svoga ateljera, koji je zapravo bio njegov ne samo radni. Uvijek mi je govorio, raditi se može svaki dan, ali stvarati se ne može tako često. Pulitika je u kratko vrijeme postao jednim od simbolom našeg grada. O poetici njegovog stvaralaštva ispričala je nešto više pak ravnateljica Dubrovačke umjetničke galerije, koja u svom fundusu čuva zavidan broj njegovih uradaka, uglavnom darova od strane ovog izuzetno koloriste. Slikar koji je u svjetlosnim mjenama zapravo slavio boju. Ta boja ima intenzitet i ekspresionistički, pa gotovo i orfički. Ono što je jednom prilikom tako pronicavo gospodin Božo Biškupić rekao, ovaj slikar je koristio boju kao da nanosi boju na površine vitraža. Ja bih rekla da je Đuro Pulitika prilazio svojim motivima neposredno. Naravno da se radi o Mediteranu, on je prilazio na najširi mogući način kao što nas je učio Brodel u svojim tekstovima. Nakon otkrivanja spomen ploče u galeriji Dulčić Masle Pulitika, održan je koncert nokturno za Đura u izvedbi mlade pijanistice Ivane Jelače. Na šetalištu kralja Zvonimira u Lapadu, odnosno Uvali Lapad, od 1. do 13. srpnja namjernici ili tek slučajni prolaznici imaju priliku razgledati izložbu Davora Rostuhara National Geographic Hrvatska iz zraka. Rad na ovoj izložbi je trajao 7 godina, koliko sam vidjela. Davor je sanjao da može letiti i poletio. Dakle, malim sportskim avionima, helikopterima, kasnije nije letio baš u ovoj bespilotnoj letjelici, ali došao je do onih dijelova gdje se nije moglo vidjeti iz ovih malih aviona. Dakle, ova izložba nam pruža jedan novi pogled, drukčiji pogled na ovu našu kulturnu i prirodnu baštinu koju imamo u lijepoj Hrvatskoj. Ja vjerujem da će posjetitelji grada Dubrovnika, također i naši sugrađani, otkriti možda jedan novi kutak koji bi trebalo posjetiti u Hrvatskoj. Inspiracija se dugo kovala, objasnio na otvorenju Rostuhar. Primijetio sam da u Hrvatskoj nije se na taj način koristila fotografija iz zraka. I imao sam priliku, radio sam jednu reportažu o Dalmatinskoj Zagori i pofotkao sam na taj način kako se u svijetu u to vrijeme fotografiralo i to se jako svidjelo urednicima National Geographica. Izložba na 60 fotografija obuhvaća sve regije Lijepe naše, otkrivajući do sada neviđene perspektive njene kulturne i prirodne ljepote, ali ljude koji ondje žive te stvaraju. Imaju neke apstraktne motive i ljudske aktivnosti, dakle i životinje i razne običaje, pogotovo UNESCO nematerijalnu
baštinu, dakle i festu Svetog Vlaha u Dubrovniku, pa i halubajske zvončare, Sinjsku alku, Morešku i tako dalje. I pokušavao sam prikazati, u principu smo se trudili napraviti jednu sliku Hrvatske cjelovite, u principu jedan mozaik od više djelića. Cilj izložbe, kazao je Rostuhar, napraviti autentičan portret Hrvatske. Podsjetimo, radovi su premjerno predstavljeni u Meštrovićevom paviljonu u Zagrebu u lipnju, te su srušili sve rekorde posjećenosti. Nakon toga izložba je krenula na turneju, a prva postaja na tom trogodišnjem putu upravo joj je Dubrovnik. Veliki broj posjetitelja okupio se u ponedjeljak u klaustru Franjevačkog samostana Male Braće kako bi proslavili 300. obljetnicu osvećenja crkve Gospe Delorite u Kuni Pelješkoj, rodnom kraju Celestina Medovića i Plavca Malog. Druga najveća sakralna građevina poslije Dubrovačke katedrale na prostoru nekadašnje republike svoj konačni oblik Delorita poprimila je 1714. godine. Od tada duhovno je središte Pelješkog poluotoka. Mada veselja, pjesme, molitve nije manjkalo, slika sadašnjice Delorite pomalo je obeshrabrujuća. Nažalost, što su davno rekli relike relikvijaru, neko član Hrvatskog kraljestva, to onda danas na ne znam koju potenciju u Kuni, Kuni i drugim pripadnim selima, mjestima, ne znam ili više kuća s krovima ili bez krovova. Mladost ili mladi naraštaj zadržava po gradovima, a stari ostaju doma. Premda treba pohvaliti njihov trud i muku, koliko god bili na izmaku snaga, vinogradi ipak nisu zapušteni. Ipak svetište Blaženoj Djevici Marije od Loreta, u narodu popularno nazvano Gospa Delorita, prisjetili su se njeni župljani od malih nogu, bilo im je drago mjesto okupljanja. Uvijek se vraćamo Gospi Deloriti, svake godine u svibnju slavimo njezin blagdan. I to je nešto što nas zapravo uvijek veže za rodni kraj i za sve ono lijepo što smo proživjeli u mladosti, što nas hrani cijeli život i dalje. To je prvi moj pravi vjeroučitelj bio Padre Ila Lukšić, ono poslije rata kad je moj tata poginio, kad sam bila sama tako. I mnoge nas su okupili poslije u školu, pa smo onda učili za privatno i polagali do male mature. Uz himnu Gospe Delorite, odnosno prigodni glazbeni program Kratki pregled povijesti, prikazan je dokumentarni film o crkvi iz 1981. a mogla se razgledati i za tu priliku postavljena izložbica kunovskih majstora kista. Vrtoglavi uspon dubrovačke pop-rock skupine Silente na domaćoj glazbenoj sceni u posljednjih godinu dana zaokružen je na ovog tjedna upriličenoj dodjeli Porina nagrade za sve ono najbolje u hrvatskoj diskografskoj produkciji. Mada im je iz ruku izmakao onoj u kategoriji albuma i hita godine, kući su ponijeli debitanski kipić upravo za najboljeg novog izvođača. Tim povodom iz Zagreba nam se telefonom javio frontman grupe Tibor Karamehmedović. Htio bi se full zahvaliti svoj našoj publici, pogotovo dubrovačkoj. Većinu njih poznajem osobno, pa su me izvali da me čestita i tako da je to jako lijepo. Kipić nije ništa poseban, samo što možda malo teži nego što izgleda. Ali jedva čekamo da se vratimo u Dubrovnik, praktički nisam bio 3 mjeseca. Još jedan uspjeh u svoj zavidnoj mladoj karijeri zabilježila je dubrovačka Klapa Kaše, nastupivši na 13. međunarodnom festivalu Klapa Peras 2014. Ono što je recimo dijeli ovaj festival od drugih sličnih festivala dijeljen Hrvatske, potom je što ovo međunarodni festival. Tako smo pjevali u društvu hrvatskih, bosansko-hercegovačkih, ali i Klap, bila na Klapa iz Srbije, bile su Klape iz Crne Gore, sve je pokazao dio te svoje kulture. Možemo reći da se radi dosta interesantno spoju svega, dole sam bili 3 dana. I kroz ta 3 dana mogu reći da su se domaćini iznimno potrudili da se osjećamo domaće. Imali smo čak i koncert, svoj samostalni u okviru cijelog festivala. Perest je bio dobro uvertira, kaže Dragojević, za ovo ljeto. Uskoro ih naime očekuje nastup na prestižnom omišarskom klapskom natjecanju, potom on u Blatu i Makarskoj.